Drago braće i sestre, dragi vjernici, dragi žuljani, dragi hodočasnici, čuli smo prvo čitanje iz dijela apostolskih na dan pedesetnice. To je završetak Petrova čuvenog govora koji je održao nakon što su bili zahvaćeni Duhom Svetim u dvorani večere. Nakon što su bili zahvaćeni ognjenim vatrenim jezicima, nakon što je propuhao duh, on je Petar izlazi, odvažuje se, uzima riječ i govori i završava upravo ovom riječju. Neka znade sav dom Izraelov da je toga Isusa kojega bira za peste Bog učinio i gospodinom i Kristom pomazanikom. Nakon tih riječi, duboko potreseni, kad se uzme izvornik na grčkom jeziku, onda izričaj stoji, ta riječ ih probode u srce i u srcu ih probode. Dakle, riječ ih je dirnula u srce, u nas kažu riječ ih je tiknula, taknula, da su se stresli i onda pitaju što nam je činiti, braću. Kao što vidimo od ovih apostola, od njih strašljivih koji su razbježali u Getsemaniju i pošli svakim svojim putem, jednom postaju neustrašivi. Od njih nejedinstvenih, razjedinjenih, posvađanih, pa stalno su govorili tko je to među njima prvi, tko će biti desno ili lijevo s gospodinom u njegovu kraljevstvu. Pa čak šta više u dvorani večere, kada Isus se s njima oprašta, oni snuju još uvijek o prvim mjestima, jer se nastane među njima prepirka tko je od njih prvi, a onda Isus, da bi im kazao tko je prvi, uzima lavor, praonik, mivaonik, pere im noge i otire ubrusom da kaže da. Dakle, ja, vaš učitelj, sam vam oprao noge. To je ta ropska služba poniznosti koju učini Isus njima. Tako treba da budete vi u svom životu oni koji drugima peru noge, a ne ispiru mozgove, ni glave, ni uši. Dakle, to je Isusova zorna lekcija njima koji hoće prva mjesta, dakle od njih posvađanih, dakle postaje jedinstvo, postaje nešto novo, postaje zbor apostola, zbor koji ne ustrašio navješta Isusa Krista i koji je učinak, dakle toga, taj zoran, braćo, što nam je činiti. Sjetimo se samo one zgode kad su došli na trojica maga sa istoka i govorili o novom kralju, novorođenom kralju, onda sazva Herod pismoznanci i starješine i farizeje da se raspita gdje to ima biti rođen Mesija, Krist gospodin, i onda odgovoriše mu Betlehemu judejskome. Ovdje nema te geste, već mnoštvo, dakle ne ide sada pismoznancima, starješinama, onima koji se razumiju pismo, da se raspitaju je li to Isu istina. Nema nekakva vjećanja o tome što im je činiti, nego pitaju apostole, braćo, što nam je činiti da se, da imamo i mi to isto iskustvo kao i vi, da budemo i vi neustrašivi kao i vi. I onda im Petar govori, daje im, tako reći, pet temeljnih poruka, temeljnih riječi koje danas za nas vrijede, neovisno jesmo li ili nismo kršteni. Dakle, obratite se i vjerujte. Obratite se i vjerujte. Nek se svatko od vas krsti u ime Isusa Krista za oprost grijeha, pa ćete primiti dar Duha Svetoga. Pet stvari koje su nam savršeno jasne i koje svatko od nas u svom životu mora učiniti. Dakle, obratite se, vjerujte, krstite se za oprost grijeha i onda dobijete dar Duha Svetoga. Duha nema bez vjere, duha nema bez molitve, duha nema, dakle, novoga čovjeka nema,
Dakle, bez ovih preduvjeta koje čovjek mora učiniti. Krštenje, gdje se događa izljev Duha Svetoga i nakon toga onda čovjek postaje novi stvor, novo stvorenje. Ta, za vas je ovo obećanje i za vašu djecu i za sve one iz daleka i izbliza koje pozove Gospodin Bog. I mnogim je drugim riječima on svjedočio, hrabrio ih i govorio, spaste se od ovoga naraštaja pokvarenoga i opakoga. I taj dan na duhove se pridruži njima oko 3000 duša rađanje crkve. Dakle, nije to Petrova moć, ni Petrova sposobnost, ni snaga, nego snaga duha koja iz njega govori i koja se onda prenosi na druge. I kaže se ovdje, znači što nam je činiti? Što nam je činiti? Nama, ne meni i tebi, već nama. Dakle, više nije pojedinac bitan, već bitna je zajednica. I u zajednici se, rađa crkva. Pet stvari koje upamtimo, bez toga nema. Obratiti se, što znači obratiti se? Znači radikalno, torjento, raskinuti s grijehom, u sebi oko sebe. Nemoguće je biti griješnik, biti psovač, biti bezbožnik, biti pijanac, biti bludnik, preljubnik, biti ubojica. To su one koje čine abortuse, one su ubojice. Pobačaju ubojstvo, to nam bude jasno. Nemoguće je prije braka griješiti uporno godinama i godinama, bludničiti i onda već ja sam kršćan, sam vjernik, ja sam obraćen. Ne. Treba raskinuti s grijehom, temeljito reći dosta više, ne više, više neću psovati, neću više bludničiti, pa će onda doći Duh Boži na tebe. Ali ako činiš sve to, onda nema šanse tu za Duha Božjega. Treba isprazniti staro da dođe novo, treba vodu isprazniti i prljavu da dođe novo ulje pomazanja Duha Svetoga. Bez toga nema kršćana ni kršćanstva, bude nam to jasno. I zbog toga je danas ovako kod nas. Mi svi mislimo, mi smo vjernici. Kakvi vjernici? Kao da časni pa ne idem na misu. Od Božića do Uskrsa par puta bio na misi. Pa ti nisi vjernik. Ako tebi ovaj sat nije ništa u tjednu, onda ti nisi vjernik. Ako tebi ovaj susret na misi nije ništa, onda ti nisi vjernik. Ti živiš kao da si vjernik, a zapravo nisi vjernik, kao da, zapravo ne. Dakle, obratite se i vjerujte, krstite se, odnosno, ono što smo činili u onoj noći uskrsnoj, ja se odričem grijeha, ja se odričem zla, ja se odričem Satone, to učini ponovno tu u spovjedovnici i vidjet ćeš, dobit ćeš dar. Imat ćeš iskustvo Duha Svetoga upravo tu, na tom mjestu i poćeš kao novi čovjek koji više ne griješi, koja više časni ne griješi. Toliko puta sam imao to upravo iskustvo, da časni bila sam ili bio sam kod vas prije 5 godina, 6 godina tu, na ovom mjestu, nakon toga više nema grijeha, nema psovke. Zašto je nema? Zato je došao Duh Božji koji priječi duhu nečistom i đavolskome da se opet nastane u tebi. E to je to što traži od nas Gospodin Isus danas i ovdje. Obratiti se, vjerovati, dakle u ime se Isusa krstiti, da nam se oproste grijehi, pa ćete primiti dar Duha Svetoga. Nemoguće biti Isusa griješiti. Isus kaže, ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ. Ako me tko ljubi, vršit će me zapovjedi. Ako me tko ljubi, neće griješiti. Nemoguće je Isusa ljubiti, a ići u grijeh. Nemoguće je Isusu reći, Isusu, ja te volim, ljubim, prihvaćam, a ići isti dan, isti noć u grijeh, u bludništvo, u preljub. Nemoguće je. Nemoguće je reći, Isusu, ja te ljubim i psovati Boga i Majku Božiju svjetnje Isusa. Pa nemoguće, ljudi moji, to. Budi nam jednom zauvijek jasno da je grijeh nespojiv sa Bogom, sa Isusom Hristom, s Majkom Božjom ovdje u Međugorju. Pa nemoguće je ovdje u Međugorju, a to čujem toliko puta, psovati Majku Božju, reći pomozi mi Gospi. Pa nemoguće, pa nije Majka Božja prostitutka sa ulice, uličarka. Ona je tu svetinja. Ona je tu utjelovljenje crkve, Majka Božja. Da, da.
Vrijeme je stati na loptu i reći, gdje smo to mi Hrvati i katolici, mi vrli Hrvati. Toliko se puta uhvatim za glavu, pa ima li itko da Boga ne psuje od tih djece, od tih mladih, i ženskih, i muških u ispredavnici. Ima li itko da, više, da ne bludniči, ima li ga više, nema ga više, čini mi se. Više nema čistih, jasno, gdje nema čistih i čistoće, nema ni časnih sestara, nema ni fratara, ni svećenika. Zašto? Zbog toga što je tvoje tijelo hram Duha Svetoga, što je tvoja spolnost svetište Božije, hram Božji, tu se život rađa, znate li to? Tu se život rađa, novi život se tu rađa. Dakle, Bog ti je dao spolnost za novi život. Rodiš dijete, ti to zlorabiš, jasno da trune sve u tebi. Ako prije braka griješiš, već si istrunula u zlu grijehu i ti si već potrošio sve svoje kredite prije braka. Šta možeš u brak? Ocvalo tijelo i željena spolnost, bez života, bez djece, dođeš u brak, hoćeš dijete, njega nema. Zašto? Pa jasno, logično je to. Ako se stvori u tebi mehanizam otpora, neću, 5 godina, 6 godina, neću, onda kad hoćeš u braku, hoću, ona baš neće. Neće. Pa se osveti ne Bog, nego se grijeh tebi osveti, grijeh ti puno obećaje, malo daje, ali ti sve, ama baš sve uzima, i duševni mir, i srce, i čistoću, i nevinost, i san, sve po redu. Stoga Isus kaže ovdje, kradljivac dolazi preko plota, ulazi, upada, kolje, gubi, pogubi, dođoh da imate život, život u izobilju. I ja sam vrata ovcama. Danas je na vratima što? Danas svaka uglednija firma ima nadzorne kamere. Svaka benzinska crpka ima nadzorne kamere i ona snima sve. Svaka kasa ima nadzorne kamere. Neko te promatra, neko te vidi, neko te snima, neko te gleda. Gleda te da ti ne vidiš. To je taj nadzor. Da na svaki trg u Hrvatskoj, u Europi, u svijetu ima svoje nadzorne kamere koje snimaju sve koji se kreću. Pogotovo aerodrome, pogotovo zračne luke. To je to veliko oko. Ja bih rekao đavolsko oko. Veliki brat vidi i gleda Big Brother. I te sramotne kod nas serije koje se nude na televiziji. Veliko te oko gleda i vidi sve, i danju i noću. Ili pak uzme iz mitologije grčke, na ulazu u had, u podzemni svijet, nakon smrti, ona duša mora potkupiti onoga psa. Tamo je strašni pas, Kerber. Danas imamo natpise naših kuća i kapija, pazi, oštar pas, opasan pas. A dolje bijaše pas Kerber koji je čuvao ulaz u podzemni svijet. Trebalo je njega nadmudriti, trebalo je onda potplatiti onoga Harona, splavara, da dušu preveze tamo u mjesto tame, mjesto noći. Da se tamo čovjek smiri. Isus kaže, ja nisam Kerber, ja nisam oštar pas. Ja nisam strašni čuvar, naoružani čuvar, ja to nisam, nego ja sam vrata, ja sam pastir dobri. Tko kroz me uniđe, taj ima za dušu i srce pašu, taj se napasa, taj ima život i život u izobilju. I on kaže, ovce moje slušaju glas moj, mene slijede. Čiji to ja glas slijedim? Čiji glas slijedim ja u životu? Koji je to glas? Je li to glas Isusa, dobroga pastira, ili možda glas zmije i zavodnika? Kaže Isus,
mene poznaju moje, poznaju moj glas, poznaju mene po glasu. Sjetimo se koliko je puta u Novom Zavjetu upravo taj glas odlučujući, kad dolazi Marija Elizabeti pa je pozdravlja sa šalom, mir tebi, kaže Elizabeta, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi čedo u utrobi. Dakle, osobe se po glasu prepoznaju, duh se po glasu prepoznaje i stoga na temelju glasa igra čedo u utrobi ove Elizabete i kaže: o blagoslovljena, o sretna ti što si povjerovala. Ili pak ono na moru, Isus u praskozorje, pramazorje, ide po moru, hodi, još se nije zdanilo, razdanilo, i oni na lađici viknuše, kriknuše: avet, spodoba. Isus kaže: ne bojte se, ja sam. Na osnovu glasa, temelju glasa, učenici kažu: Gospodin je to. Dakle, njegov glas raspoznaju. Ili pak nakon uskrsnuća Marija, kaže se, plakaše. Tamo se govori 5-6 puta plakaše u vrtu Marija Magdalena. Tamo vidi je vrtlara. Kaže: ako si ga ti uzeo, reci mi gdje si ga stavio. Isus je oslovi sa riječju Mario. Nakon toga kaže ona: rabuni, učitelju. Nakon te riječi Mario, čula je glas učitelja i kaže: Gospodin je to. Dakle, to je moj učitelj. Ili pak učenici ponovno na jezeru love, ništa nisu cijelu noć lovili i ujutro kada se stajao je Isus na obali, a oni još na moru Tiberijatskome, i kaže: dječice, imate li što za prismog, za jest? Ništa nismo lovili, bacite nadesno. Jer se do sada bacali naopako, nalijevo. I uloviše, veli se, mnoštvo riba, njih 153 na broj. I veli se: Gospodin je to. I onda Petar skače u vodu i plovi, pliva do obale, do Gospodina. Braćo i sestre, to je taj glas Isusov koji čovjek čuje i sluša, ne u disku, ne u buci, ne sa onim na ušima slušalicama, nego je se taj glas čuje samo u tišini vlastite sobe, u tišini kapelice, crkve, u tišini gdje se ja povlačim i kažem: Gospodine, želim čuti tvoj glas. Govori, Gospodine, sluga tvoj sluša. To bi jaš odgovor onoga maloga Samuela. Braćo i sestre, zbog toga danas nema zvanja, jer nitko više Gospodinov glas ne želi čuti. I toliko puta ja kažem u spovedovnici, kada dvoje, troje djece, pa šta je to? Da je barem petero. Pa daj peto Isusu. Biće žlica i kašika i krevet. Daj ga Isusu, posvjeti ga Isusu i vidit ćeš, bit ćeš sretna u majčinstvu, roditeljstvu. Malotko se odlučuje, malotko moli za zvanja. Gospodina, molimo da ne opustošimo, da ne opustimo. Jer kaže se u Starom Zavjetu, gdje nestaje proroka i svećenika, svijet podiblja. Braćo i sestre, uzmimo naša hrvatska područja, gdje misnika nema, danas je svijet u vjerskom smislu podivljao, zakržljao, narastao korov, naraslo zlo, narastao grijeh. O Gospodine, iščupaj korov, iščupaj grijeh i daj nam mnoštvo svetih zvanja. Amen.